Veliki pozdrav, naravno. U sklopu obilježavanja Međunarodnog dana volontera, Gradsko društvo Crvenog križa Zaprešić dodijelilo je zahvalnice volonterima, dobrovoljnim darivateljima krvi i donatorima. Pomažem drugima, pakete slažem kaj korisniki dobivaju. Zato je volim pomagati drugima. Kao što znamo, jedina stvar koju nisu izumili, to je krv. Znači, krv je bitan faktor u medicini. Znači, ne kaže se badave da jedna doza krvi spašava 5 ljudskih života, što je vrlo bitna stvar. I samim time pozivam sve koji su voljni dati krv, koji žele dati krv, da dođu, mladi, stari, da to je jedan humani čin, to je nešto prekrasno. Gledajte, ne daj Bože, danas, sutra, nekom će zatrebati nešto. Znači, pomogli ste nekome i to je stvarno nešto veliko, veliko. Gradskom društvu Crvenog križa Zaprešić neophodna je pomoć volontera u provedbi raznih aktivnosti. Dva projekta financirana iz EU fondova smo dovršili ove godine. Manifestacija dodjela zahvalnica darivateljima krvi na županijskoj razini je također održana ove godine u Zaprešiću. Bilježimo jako dobre rezultate u našem odmaralištu u Selcu. Imali smo više edukacija volontera, naša socijalna trgovina i pučka kuhinja, nastojimo poboljšati kvalitetu rada. Ove godine smo kroz EU fondove opremili dodatno socijalnu trgovinu. Tako da evo, to su samo neke od stvari koje smo uspjeli ove godine i zapravo ova manifestacija je manifestacija zahvalnosti svima onima koji su na neki način doprinijeli svim tim rezultatima, a zapravo su volonteri ili darivatelji krvi koji su također na neki način volonteri jer dobrovoljno daruju krv, a donatori također iz svoje volje i svoje humanosti podržavaju naš rad. I ovo je jednostavno prilika da im se svima zahvalimo i zajedno proslavimo evo sve naše rezultate. Zamjenik gradonačelnika Zaprešića istaknuo je uz Crveni križ i ostale gradske udruge koje svojim volonterskim radom i djelovanjem pridonose da Zaprešić bude ugodno mjesto za život. Ovo adventsko vrijeme mislim da je više nego prikladno zahvaliti se onima koji su volonterski radili u našem gradu. Osobito je tu pristoja naš Crveni križ, gradska organizacija, jedno veliko hvala njima. Ali i druge naše zaprešićke udruge su također vrlo aktivne po pitanju humanitarnog i volonterskog rada. Podsjetit ću da CEZAM u svojem radu ima čak i sekciju koja se bavi volonterstvom, a zavičajni klub Zaprešana već godinama organizira humanitarnu aukciju slika i prikupljena sredstva se doniraju u pravilu obiteljima ili pravnim osobama, udrugama kojima je to potrebno. Danas ćemo preko 60 naših volontera i darivatelja krvi, što je također vrlo važno, nagraditi u našem gradu i izreći im jedno veliko hvala, jer su oni dali ono najviše od sebe što mogu dati, jedni krv, a drugi itekako vrijedno slobodno vrijeme ne bili pomogli drugima. Ovoliki broj dodijeljenih priznanja pokazuje da volonterska zajednica u Zaprešiću raste, ali svejedno je potrebno da se u nju uključi što više sugrađana.